njega. 8 mjeseci prije roka snimljena. Evo, tu se ulazi u komore. Važno da obiđemo danas našeg dragog 89-godišnjaka i vidimo kako se brinu o njemu, na koji način ga saniraju. Ono što je najvažnije s Sisčanima je da poslove radi vrlo kvalificirana i kompetentna tvrtka, da su ovih dana uveli i rad u dvije smjene i da imaju više nego dovoljno sposobnih radnika da našeg 89-godišnjaka poprave i rekonstruiraju na način da nam barem još 89 godina potraje prije nekakvih novih radova.